Gospodine Šipić, najprije vas čestitamo ovog tjedna Blagdan Svetog Mihovila i Dan grada. Što ovo vrijeme, ovaj tjedan, znači za puk, za narod ovog dijela Cetinskog kraja? Znači nam jako mnogo. Znači, od pamtivijeka Blagdan Svetog Mihovila, Trinskom kraju uvijek bio na jedan poseban način, su ljudi vezani za taj blagdan. U prvom redu, što on uza se veže i očuvanje i tradicije i običaja i kulture i vjere. Naš čovjek kada se približava ovaj blagdan zasigurno ima jedan poseban osjećaj i to je vidljivo na svakom koraku, znači gdje u Trilju ovih dana sve ide u znaku pripreme za ova dva dana. Mi znamo da vi ulažete jako puno napora u turističko razmišljanje, promišljanje, pa i koncentraciju dolaska kapitala na ovo područje kako bi podigli i gospodarsko i turistički razvoj. Prije nekoliko godina kad su promišljali recimo o kućama za odmor, nismo uopće imali ni jedan takav sadržaj. Dakle, danas već imamo gotovo 20 objekata potpuno spremnih i već na usluzi mnogim turistima, mnogim obiteljima koje traže jedan drukčiji vid odmora. Prema tome vidimo da turizam je veliki potencijal Trinskog kraja. Rijeka Cetina tu prostire se, ona je dah života, imate sjajno polje, proizvodnja domaće hrane, blagodak za življenje na ovom području. Pa upravo to i želimo. Naša poslovna zona ili budući centar agropoduzetništva u poslovnoj zoni Čaporice upravo ide u tom smjeru da napravi jedan prstenasti odnos. Znači lokalna samouprava, gospodarstvenici i krajnji korisnici. Spoj turizma sa zdravom hranom je zdravim životom nešto što ovi novi val turističkih djelatnika, a i samih turista upravo očekuje. Znači mi upravo imamo to, rijeka, što ste sami rekli, Cetina, rijeka Ruda, mnoštvo izvorišta koji se veže u ovoj pitomoj dolini daju nam za pravo da upravo imamo jedan smjer i daje nam za pravo da ćemo u narednim godinama imati i razvoj agropoduzetništva spojen sa turizmom. Vratimo se na ove sretne trenutke povodom Dana grada. Pojedinci, a i ustanove, institucije će biti posebno nagrađeni, to je po običaju, je li? Pa svake godine, dakle, imamo priliku istaknuti neke pojedince, ustanove, ljude koji su na jedan način zaslužni da ih se istakne u jednom vremenu. I ove godine ćemo imati povelje grada, da ćemo ih 4. Jedna je vezana upravo uz ovu priču o agropoljoprivredi, stočarstvu, da ćemo mljekaru, dakle OPG-u Mateljan iz Košuta. Ljudi više od 20 godina već se bave dakle mlijekom, proizvodnjom i distribucijom mlijeka. Druga će ići isto tako vrijednim ljudima u našoj udruzi invalida grada Trilja koji slave 10 godina svoga postojanja. Dakle, mnogo toga se i ne vidi što ljudi rade nekada pojedinci. Isto tako, 20 godina imamo iskope, dakle, na jedan potpuno novi znanstveni pristup rašlambi naše povijesti, tako da svima je poznato arheološko nalazište u Gardunu. Već 20 godina Filozofski fakultet Osijek arheologije provodi istraživanja na području grada Trilja. Gotovo 600 studenata je svake godine u tih 20 godina prošlo, učilo, izučavalo se i otkrivalo potpuno nešto novo što su Rimljani, dakle, uživali i koristili prije 2000 i više godina na ovom području. Dakle, zasigurno vrijedna nagrada i četvrta nagrada Povelja grada. 50 godina vjernog služenja Bogu i čovjeku su već u našoj župi časne sestre služavke malog Isusa. Stotine, da tako kažem, ljudi, djece, generacije mladih ljudi su pomogle te časne odgojile, mnogo pomoći starim, nemoćnim i tako dalje. One su prisutne u našoj župi i vjerujem da i njima, svima će biti drago što grad Trilj prepoznaje njihov rad.